Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj Bujici. Kao što smo to i najavili u ponedjeljak, večerašnji gost Bujice je gospodin Tihomir Dujmović, naš uvaženi novinar i publicist, autor knjige Regija kao treća Jugoslavija. Gospodine Dujmoviću, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, poštovanje. Ono što je zaista žalosno, da se na jednoj spektakularnoj promociji okupi u Zagrebu 700 ljudi. I osim kamera Z1 televizije ne dođe ni jedna druga kamera. Nama je to drago, jer nam zbog toga što prikazujemo ovakve priloge gledanost raste. Međutim, zaista to govori i o neslobodi koja je velikim dijelom zavladala u hrvatskim medijima. Zamislite na jednom mjestu dva generala, general Markač, general Sačić. Zamislite nekoliko uvaženih doktora znanosti, doktor Hebrang, doktor Hasanbegović, doktorica Markić, doktor Tomac. Zamislite Tončija Vrdoljaka, Miroslava Ćiru Blaževića. Svi ti ljudi nisu izgleda zaslužili da ih snime i neke druge kamere osim kamera Z1 i Bujice. No dobro, eto, kad druge ne zanimaju ovakve stvari, zanimaju nas i zanimaju vas, naše vjerne gledatelje. Pogledajmo naš uvodni prilog. Na promociji Dujmovićeve knjige bila je kolegica Mateja Jozeljić. Dame i gospodo, poštovani autore, profesor Hebrang mi je ipak u šali sada dometnuo na uho prije samoga početka da se večeras ovdje okupilo svih 300 zagrebačkih političkih Hrvata, ali naravno ja sam siguran i uvjeren sam u to da nas ima barem nešto više. Dvorana Vijenac zagrebačkog Kaptola ponovno je bila prepuna, ali to nije zanimalo niti jednu televiziju osim Z1. Tihomir Dujmović u ponedjeljak je promovirao novu knjigu, vrlo znakovitog naslova, Regija kao treća Jugoslavija. Regija kao treća Jugoslavija, zašto baš taj naziv? Pa zato što je regija treća Jugoslavija, zato što smo nakon 7-8 različitih pojmova koji su značili isto, a to znači povezivanje zemalja nastalih raspadom bivše Jugoslavije, došli do pojma koji je nevin, pitak, koji na prvu loptu ne izaziva nikakav revolt, koji djeluje bezopasno, internacionalno, zove se regija i baš zato jer smo zaspali na tom pojmu, Hrvatska je premrežena regionalnim rješenjima, a regionalna rješenja nisu ništa drugo nego li staro jugoslavenska rješenja u najvećem broju slučajeva. Otud naslov regija kao treća Jugoslavija. Zbog dosljednih stavova Dujmović je mnogo toga u burnoj profesionalnoj karijeri stavio na kocku. Ni pred Plenkovićevim režimom nije htio poviti kičmu, što je platio otkazom na HRT-u. To je već nekoliko knjiga u seriji čija osnovna karakteristika je istina, domoljublje i hrabrost. A to vam ide zajedno, jer ko govori istinu u Hrvatskoj, taj mora biti jako hrabar. A Tihomir Dujmović to je i to je naša sreća. U još jednom zapaženom govoru, drugi promotor Dujmovićeve nove knjige, dr. Zlatko Hasanbegović, nije propustio spomenuti bivše SDP-ove glavešine Ivu Josipovića i Zorana Milanovića. Vratimo se u 2014. godinu. Vidjet ćete zašto se u kontekstu ovog predstavljanja vraćam u tu godinu. Dakle, to je zadnja faza vladavine osovine Milanović-Josipović, obilježene ubrzavanjem starijega procesa dekonstrukcije svakog sadržaja pojma nacionalne države te svojevrsnog klimaksa restauracije propale jugoslavenske komunističke baštine u ključu apokrifnog takozvanog hrvatskog antifašizma, čiju sam toljagu osjetio i na vlastitim leđima. Dolaskom Kolinde i Plenkovića po Hasanbegovićevu mišljenju nije se ništa bitno promijenilo. Na oba brda hrvatske političke vlasti sjede nominalni kukuriku antipodi, ali su svi narodni problemi iz te 2014. osjećaj konfuzije ostali ne samo isti, već su i produbljeni te dopunjeni osjećajem beznađa,
egzodusa cijelog jednog naraštaja te rastućim osjećajem nemoći i političke besperspektivnosti. Andrija Hebrang bio je jasan. Na djelu je povratak Hrvatske u neku novu Jugoslaviju. U ovoj knjizi on nam govori o jednoj pojavnosti koja je krenula nakon doktora Franje Tuđmana i u svim sljedećim vladama, lijevima i desnima, ta pojavnost je bila dominantna. A to je vraćanje Hrvatske u regiju, u bivšu Jugoslaviju, tamo od kuda smo se otrgnuli sa krvlju i sa žrtvama. Hasanbegović je vrlo precizno definirao pojam regija, kojim nas svakodnevno bombardiraju lijevo-jugoslavenski mediji. U ključu raščlambe medijskog terora neo-jugoslavenske paradigme regije na svim društvenim područjima od politike preko športa, akademske zajednice i estrade, Dujmović razobličuje kao i 2014. do banalne srži nesposobnosti, nedoraslost hrvatske političke i društvene elite koja je nad modernim hrvatskim nacionalnim i državnim identitetom učvrstila sjenu jugoslavenstva kao povijesnog normativa nasuprot hrvatstvu kao provizoriju i povijesnom ekscesu kojemu treba strani tutor, a čiji su politički intelektualni nositelji, ne osobito brojni, budimo i tu iskreni, izloženi domaćim i međunarodnim difamacijskim kampanjama, proglašeni, ozloglašeni i označeni ekstremistima, revizionistima, te budimo jasni i latentnim fašistima. Nakon 2000. sve je krenulo nizbrdo, smatra profesor Hebrang, a nakon doktora Tuđmana Hrvatska nije imala istinskog nacionalnog vođe. Kada gledate od Franje Tuđmana na ovamo, onda su svi lideri koje smo mi kao hrvatski narod izabrali bili ništa drugo nego jugonostalgičari. I oni polako neutraliziraju Tuđmanovu eru, neutraliziraju polako Domovinski rat i polako, ali uporno nas guraju prema regiji koja je bila Jugoslavija. Pojam slučajne države koju je u političku orbitu lansirao Zoran Milanović nije nimalo slučajno odabran. Zloguka dosjetka o slučajnoj državi koju je izrekao jedan od aktera one hrvatske politike koju Dujmović razgoličio ove knjizi u njezinoj protuhrvatskoj i protunarodnoj srži, nažalost, pretvorila se u svojevrsnu kletvu i narodni usud. Hrvatska je platila preskupu cijenu da bi nas sada ponovno trpali u neku novu južnoslavensku tvorevinu. Nismo čak ni tužili Srbiju i Crnu Goru za tešku materijalnu štetu koju su nanijeli u svojoj agresiji, a koja ide prema međunarodnim kriterijima do 300 milijardi dolara. Ili 9 bruto nacionalnih dohodaka u 4,5 godišnjem ratu. Sve je to skupa cijena koju smo platili za izlazak iz regije, a da bi se vratili natrag, tu cijenu treba prikriti. I to je najveći krimen svih ovih poslije Tuđmanovih vlada, a razlog je samo jedan. Uvijek smo birali one koji plaču za Jugoslavijom i sami smo krivi za ono što nam se dogodilo. U najnovijoj knjizi Tihe Dujmovića čitatelji će doći do informacija koje je drugdje zaista teško pronaći. Hrvatski ministar Jovanović potpisao je zajednicu programa, regionalnih programa obrazovanja u Beogradu na dan kad je tamo spaljena hrvatska zastava. Niko se nije u Hrvatskoj bunio. Jeste li znali da je tajništvo te organizacije zajedničke regionalne politike obrazovanja u Beogradu? Niste. U Dujmovićevoj knjizi ćete naći puno toga što ne znate, jer sito cenzure u Hrvatskoj je jako, jako gusto i ne propušta gotovo ništa. Poruka autora, koju je na kraju promocije iz prepune dvorane Vijenac uputio cijeloj naciji, i više je nego jasna. Zadnje ura da kažemo, regija kao treća Jugoslavija, ne hvala. Hvala vam.
Gospodine Dujmoviću, kada je pokojni predsjednik dr. Franjo Tuđman govorio o opasnostima neke nove Jugoslavije, dolaska neke nove treće Jugoslavije, većina medija pa i većina političara su ga doslovce ismijavali. Međutim, danas, 20 godina nakon što je dr. Tuđman na to upozoravao, izgleda da je stvar puno ozbiljnija nego što smo tada svi mislili da jest. Zašto ste se odlučili napisati knjigu upravo tog naziva, Regija kao treća Jugoslavija? Pa zbog toga što je Hrvatska uistinu ušla toliko duboko u treću Jugoslaviju putem regije, vidjet ćete iz knjiga i ja ću nešto o tome večeras govoriti, da je bilo nužno napisati knjigu, pokušati osvijestiti barem dio hrvatske političke elite, pokušati alarmirati javnost koja je senzibilizirana za ovakve teme, što se dogodilo, dokud smo došli i što nam zapravo predstoji. Kada je dr. Franjo Tuđman krenuo sa ovom inicijativom, ja u knjizi iskreno priznajem i sam sam mislio da pretjeruje, jer nigdje se na van nije vidjelo što se sprema. Naravno, on je imao puno bolje informacije. Osim toga, razumio je procese i vidio je kako se stvari odvijaju. I Franjo Tuđman je stavio ustavnu odredbu u kojoj se zabranjuju već i početni koraci, baš je inzistirao na toj definiciji, znajući kome ostavlja ovoga vlast. Dakle, čak i početni koraci u udruživanju u Balkansku asocijaciju su ustavom bili zabranjeni. Zbog toga je 2007. godine, zbog svega što je uslijedilo, jedna grupa političara pravnika na čelu sa odvjetnikom Jonjićem poslala ustavnu tužbu, odnosno zatražila je tumačenje Ustavnog suda, nije li sa svime onime što je uslijedilo od 3. siječnja 2000. do 2007. višestruko prekršen Ustav. Interesantno, Ustavni sud do dana današnjeg nije odgovorio. Do Tuđmanove smrti Tuđman se hrabro odupirao svim tim nastojanjima. Nastojanja, i tako ja počinjem svoju knjigu, nastojanja da se vratimo natrag kreću zapravo odmah nakon međunarodnog priznanja. Hrvatsku, budimo realni, nitko nije htio. Hrvatsku je jedini pomogao iskreno Vatikan, i to Vatikan sa Ivanom Pavlom, koji je stvarno pokazao enormnu energiju i trebamo biti zahvalan stoljeća i stoljeća zbog toga. Nitko drugi u tom trenutku nitko drugi, čak i Njemačka dvojila, interes je prevladao i pomogla nam je. Imali smo Austriju kao prijatelja, ali od velikih igrača zapravo nikoga. Mi smo na vukovarskoj krvi i na odgovornosti koje je međunarodna zajednica vukla iz tog nečinjenja stavili njih pred svršen čin da su morali reći u redu priznajmo Hrvatsku. Međutim, svi oni koji su aktivno bili protiv toga, u vanjskoj politici to je najčešće, kasnije će se pokazati, bila Velika Britanija, počeli su odmah sa razno raznim međunarodnim skupovima pa i organizacijama koje su počele raditi na povezivanju te raspadnute Jugoslavije. Pa imate Pakt o stabilnosti, pa imate Jugoistočnu Europu, pa imate Jugosferu. Svako malo se izbacuje neki veliki plan iza kojeg uvijek redovito stoji najveći komad međunarodne zajednice koji vas zapravo u naravi vraća natrag. Tuđman se odupira o tome kako je znao i umio do 2000. a onda 3. siječnja dolaskom Račana, a pogotovo dolaskom Mesića, Hrvatska kida sve te veze jedva dosegnute nacionalne države i vraća se galopom natrag prema Beogradu, natrag u regiju, natrag zapravo u bivšu Jugoslaviju. Zapravo, što je rekao i profesor Hebrang na promociji, nismo mogli objaviti naravno sve, jer bi to trajalo cijelu emisiju, taj proces detuđmanizacije znači i proces pokušaja stvaranja neke nove treće Jugoslavije. Tako je. U naravi, kad pogledate, kad razgrnete što se krije iza pojma detuđmanizacije, na vanjsko-političkoj razini vi imate međunarodnu zajednicu koja daje ono što nema ni lijeva ni desna Hrvatska, a to je novac. Dakle, vi dobivate ozbiljne novce za razno razne asocijacije tog tipa i za rad u tim međunarodnim organizacijama, a kad politički očitavate što znači detuđmanizacija, to zapravo znači povratak starim jugoslavenskim rješenjima. Treba se sjetiti da je Ivica Račan, čini mi se, prvom ili drugom obilježavanju hrvatske neovisnosti, kad je naravno bio cijeli diplomatski zbor na tome, rekao jednu rečenicu koja zapravo sve govori. On je rekao, znate, mi smo bili napadnuti, mi smo zapravo bili prisiljeni krenuti ovim putem. Njima je stvaranje države bila prisila i zato u trenutku kad ona nastaje, dobro, to smo morali na silu napraviti, ali naravno sva rješenja moraju biti ona ista
kakva su bila prije, naravno konfederalna, da kako, znate, kad velite Nova Jugoslavija, onda svi velite, nemojte pričati glupost. Naravno da bivša Jugoslavija sa milicajcem ispred vaše ili moje kuće i sa Josipom Brozom Titom i partijskim zastavom više nije moguća. Ja kad govorim o trećoj Jugoslaviji, ja govorim o rješenjima koja su suštinski jugoslavenska, odnosno koja nas vraćaju na tu osovinu Zagreb, Beograd, Zagreb. Dajte da vidimo nekoliko primjera iz knjige, to je vrlo zanimljivo. Vi čak tvrdite da je postojao, na primjer, plan o donošenju zajedničkog proračuna za Zapadni Balkan. Gledajte, zvuči ko znanstvena fantastika. Da, ja sam našao niz podataka koje sam stavio, pa ću ovdje citirati jer ih ima jako puno. Recimo, Washington Times u lipnju 2003. piše, citiram, Europska unija nastoji obnoviti Veliku Jugoslaviju pomoću sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa zemljama Zapadnog Balkana. Vidite, da ste to rekli vi ili ja, ljevičarski mediji bi nas rastrgali kako fantaziramo. Ovo piše ugledni Washington Times koji zna što govori. On govori o tome da Europska unija pokušava obnoviti Veliku Jugoslaviju. Misli se dakle na Jugoslaviju sa Slovenijom. S druge strane, imate talijanski premijer Amato, bivši talijanski premijer, je 2006. godine bio predsjedavajući Međunarodnog povjerenstva za Balkan. I on je najavio za kraj 2006. ponovo citiram, summit Europske unije i Balkana, gdje će biti predviđeno i donošenje zajedničkog balkanskog proračuna. I stotinu razloga je to otpalo. Dakle, oni su krenuli krajnje ozbiljno. Dobili su u Zagrebu Račana i Mesića. Zapadni Balkan je otvoren kao veliki projekt kojem je Hrvatska postala koljevka, domaćin, nije se nigdje održao taj skup nego li baš u Zagrebu i sve one silnice koje su za povratak starojugoslavenskih rješenjima, a iz 91. vidite da je to najveći dio međunarodne zajednice, rekao je zašto ne, ako ovdje imate Račan, ako imate Mesića, ovo je već 2006. ako je prihvaćen niz rješenja, zašto ne bismo napravili taj jedan korak malo hrabrije napred? Ne? Izgleda, znači, opet međunarodna zajednica kod stvaranja neke Jugoslavije računa najviše s Hrvatima. Hrvati su i sad postali, vidjet ćete drugi primjer, ugaoni kamen te treće Jugoslavije. Jugoslaviju, neću reći da Srbi ne žele, oni žele Veliku Srbiju. I oni su Jugoslaviju, oni će prihvaćati ova jugoslavenska rješenja, zato jer regija ipak njima daje neku drugu snagu, ali originalna ideološki sklop, dakle onaj tko traži tu inicijativu, onaj ako baš hoćete tko ima alternativu, a naša alternativa nije samo Evropska unija, nego je Srednja Evropa, on je taj, vidjet ćete na kulturnoj sceni, vidjet ćete, nažalost, i u športu, vidjet ćete u nizu relacija. Glazbi, tako dalje, do tog ćemo doći. Da. Ali dajte recite, kako ste mogli Stipu Mesića nazvati neokrunjenim kraljem regije? Naljutit će se na vas, to ste u knjizi napisali. Jesam, jer nitko drugi Mesić nije tako. Mesić je, dakle, neokrunjeni kralj regije. Po meni da. Regiona, ajmo reći. Pa, po meni da. Iako bio Josipović onda bio Kraljević, recimo, jer on nije manje volio cijelo to područje, cijelo tu priču. On je Mesić, nastav, možda princ? Otprilike. Prestolo nasljednik. Prestolo nasljednik. Da. Dakle, Mesić je taj koji gura tu priču. Račan je uvijek nešto usporeniji, nešto pokopčaniji, ali on ima svoj smjer. On zna što radi. Ali Mesić je taj koji daje inicijativu svemu tome. Vidjet ćete u nizu razno raznih inicijativa naći ćete Stipu Mesića. Recimo, Hrvatska je, kad je krenula prema Europskoj uniji, nije bilo ništa prirodnije nego da pokušamo što prije se gospodarski uveza sa Europskom unijom. Mesić izlazi sa planovima da hrvatske i srpske firme, još se dim nije razišao sa zgarišta, on traži da hrvatske i srpske firme zajedno idu na treća tržišta kao da živimo u Jugoslaviji. Da, međutim, došlo je do promjene, iako dr. Hasanbegović na promociji knjige kaže da je to zapravo, iz njegovog bi se izlaganja dalo naslutiti, kozmetička promjena na dva brda, da nisu ispunili očekivanja naroda, ni Kolinda, ni gospodin Plenković. Slažete li se vi s njim? Na kraju krajeva, pa i gospođu predsjednicu su zvali kraljicom Balkana ne tako davno. Kolinda Grabar-Kitarović je krenula sa pričom Jadran-Baltik. I to je
po meni to je Hrvatska jedina alternativa, nemate petu alternativu, jedina alternativa ovoj regiji kao trećoj Jugoslaviji, Zapadnom Balkanu, kako god ćemo to zvati, je Hrvatska kao srednjoeuropska zemlja, dakle Hrvatska povezana na tom putu Jadrana i Baltika. Na kraju krajeva 800 godina je dobar dio Hrvatske bio povezan sa tim zemljama, dakle tradicija je na toj strani, a nije na jugoslavenskoj strani. Čitav niz ovoga razloga govori u prilog ovom o čemu pričam. Dakle, Kolinda je došla s tim planom, među nama govori što je bio jedan od ključnih razloga zašto sam ja uistinu zdušno prihvatio i nju i taj plan, jer mi je to bio dar s neba u ovim jugoslavenskim igrama od Mesića do Josipovića. Ona je krenula s tim, međutim, kad je došla do zida, ona dalje nije znala. Nijedna od tih stvari nije ostvarena. Nijedna od tih stvari nije krenula korak dalje. Možda se premalo hrabro govorilo o otporima koji su tu postojali. Otpori u ulasku Hrvatske u srednju Europu su jasni. To je ova jugonostalgička ekipa koja nas vodi prema Zapadnom Balkanu i Beogradu i to su ljudi koji insistiraju na tome da budemo u i oko Brisela, što god to značilo. Niti Brisel hoće srednju Europu orbanovskog tipa, niti Jugoslaveni žele išta drugo osim Beograd. I u tom procjepu Kolinda se zapravo povukla jer je shvatila da nema apsolutno nikakve snage koja bi pratila ono o čemu ona govori. Idemo sad vidjeti, dragi gledatelji, izjave nekoliko uglednih ljudi, bilo ih je iznimno mnogo, na promociji Dujmovićeve knjige. Mislite li da bi se Tihomir Dujmović trebao vratiti na HTV? Ja mislim da on nikad nije ni smio otići. To je uistinu nešto što nijedan domoljub nije odobravao. I pitam se, ko je taj? Ko je taj koji si je dozvolio pravo da jednog provjerenog domoljublja, jednog povjesničara, jednog Hrvata koji upozorava na sve anomalije, koji bi nam mogao itekako pomoći, da ima mogućnost javnog obraćanja, onda ga spriječe jedan idiot, jedan tendenciozni idiot, jer u njegove kapacitete novinara niko ne može posumnjati. Znači, on je tendenciozan, on je antidržavni element, jer Dujmović je provjereni domoljub. Prema tome, jebe mu ja mater. Eto, šta sam da ti kažem više. I došao sam ne samo radi Dujmovića večeras. Došao sam jer sam registrirao više puta da je ovdje koncentrat u ovom društvu najveći, najiskreniji koncentrat hrvatskog domoljublja. I jako sam solidaran s njima i sentimentalno izuzetno raspoložen kad sam u ovom društvu. Započeli smo s Čirom, ima još izjava. Čiru nismo pitali o regiji kao trećoj Jugoslaviji, nego o tome zašto Dujmovića nema na hrvatskoj televiziji. Uslijedit će još neke izjave. Ova nam je nekako bila najbolja, pa smo je zato prvu pustili. Što vi kažete, gospodine Dujmoviću, na koga je mislio Čiro Blažević? Mislim i opsovao je, ja se ispričavam gledateljima, malo to je u Čirinom stilu. Mi smo ovoga sukladno pravilima zamutili tu psov, ali iznimno je ljut Čiro zbog toga što vas nema više na hrvatskoj televiziji. Kako to? Pa gledajte, puno me ljudi na promociji pitalo kako, zašto, zbog koga, je li ovaj novinar kriv, je li ona urednica kriva. Kriva je vlast, to je državna televizija kako god to okrenuli, prema tome nema nikakve dvojbe, tako je bilo i tako će biti. Država upravlja državnom televizijom, naravno da se to na prvu loptu ne vidi van i naravno da je politika rekla nakon svih onih gostiju koje sam ja imao da ona to ne želi. Imao sam, ne znam, Brunu Esih, Romana Leljaka, odvjetnika Pavlovića, Božu Petrova. I Božu Petrova, Pavla Kalinića. Imao sam čitav niz ljudi koji ova vlast ne želi da se čuju njihovi argumenti, kad su oni vidjeli da ja, a sugerirano mi je da promijenim listu gostiju, ja sam rekao, ja to ne radim. Ko vam je to sugerirao? Nikada.
Pa diskretno vam uvijek daju do znanja. Nikad vam niko ne dođe i kaže nemojte uzeti ovog i onog. Ali bilo bi bolje ovom tjednu da uzmete ovoga. Naravno da svi razumijemo ako je neki tjedan važan, dogodi se ovakve stvari, imate, ne znam, suđenje Perkoviću, imate, šta znam, lokalne izbore, pa imate Bruno Esi koji raste rejting, ili imate Romana Leljaka koji donese dokaze kojima se šuti 50 godina ili 70 godina, da ćete uzeti ako imate nešto profesionalnosti. Ova činjenica da 700 ljudi, kamera državne televizije i drugih televizija nije popratila, u prvom redu govori o neprofesionalnosti. To govori o neljudskosti. To je nama drago, jer onda nama gledano strasno, da sam rekao, iako je žalosno što je to tako, ali dajte recite, ono što je bilo zanimljivo, i sada vi idete po Hrvatskoj, imate promocije, neki ministri iz aktualne vlade s vama su odlazili na promocije vaših knjiga vrlo često kada je HDZ bio u opoziciji. Oni su postali i ministri, vidimo, nema ih sad više na vašim promocijama. Niti kao gostiju, niti kao uzvanika, niti kao promotora, nikako. Zamijenili su ovoga, to očito nečim profitabilnijim. To je jedna duga tema, ali ne bih htio sad ovoga, da ne kažem privatizira to. Točno je, postoje ljudi, postoje ministri ili postoji ministar koji je išao sa mnom na 100 promocija ranijih knjiga. Nikad se više nije pojavio ni na jednoj promociji, ni na predstavi od Bušića nadalje. Niti imamo neki kontakt. On je u svom ministarskom audiju, a ja sam sa svojim knjigama i sa svojim narodom na promociji. Ispada zapravo da ste HDZ u Dujmoviću dobri kada je HDZ u opoziciji. Kad treba rušiti Milanovića, Josipovića, prije toga Mesića, onda je Dujmović dobar, Račana, a kad se dođe na vlast, onda Dujmović ne valja. Onda najbolje bi bilo da ga nema. Pa to je jedna ružna i tužna slika. Znate, jedna je stvar, jedno je pitanje da li mene ne voli u prvom redu jedan čovjek koji je alergičan na to što ja pišem i radim. Ja čak tu alergičnost mogu shvatiti koji je alergičan? Nekih drugih. Vrh Hrvatske države je apsolutno alergičan na ovakve tekstove. Dobro, imamo dvoglavog orla. Ne, samo jednog orla imam u tom kontekstu. Jednog orla. Operativne vlasti. Ali drugo sam htio reći. Znači, postoji čitav orla. Niz ljudi. Ne znam kako se žensko kaže. Postoji orao, žensko je. Orlovica nema vlast. Orlica. Orlica nema vlast. Orlica ali je dobra s orlom sad. Ali postoji čitav niz ljudi koji su stvarno godinama sa mnom išli. Evo, recimo, 2014. je izašla knjiga Hrvatska u raljama djetskom unizmu. To je puni 5 godina. Na niz promocija, oni znaju da ja nisam nikakav neprijatelj, a kamoli državni neprijatelj broj jedan, kakav tretman imam, ali uredno stoje uz orla koji je rekao tako i oni to drže. Ali znate, čekajte, svaka je li Čiro Blažević u ovoj izjavi tjedna mislio na orla? A to morate Čiru Blaževića. To moram pitati Čiru Blaževića, baš tako. Idemo sad na preostale izjave, krenuli smo sa Čirom, slijede doktorica Martkić, general Sačić, Tonči Vrdoljak i mnogi drugi. Gospodin Dujmović u svojoj novoj knjizi govori o regiji kao trećoj Jugoslaviji. Što nam vi možete reći o tome? Ja mislim da će propast ta regija kao što je propala Jugoslavija. Nisam u strahu. Mogu reći da sam šokiran brutalnošću, istinitošću, onoga analitičnošću što je gospodin Dujmović unutra napisao. I to je doista jedan od crnih scenarija, ali on se ostvaruje. To je najvažnije. Da smo mi ugroženi u vlastoj državi, sigurnosno, kulturološki, mi smo u jednoj fazi verbalne agresije. Problem je kada nas neko usmjerava i stalno nam nameće nekakve komplekse da mi kao Hrvati se stalno trebamo baviti drugima. Mi se trebamo baviti svojom državom. Toliko smo skupu cijenu za nju platili i sretno bilo svim našim susjedima. Mi trebamo ekonomski, kulturno, demografski jačati svoju zemlju. Problem je što ova vlada Andreja Plenkovića to ne radi i što ona ima u koaliciji gospodina Pupovca koji, kako je rekao gospodin Dujmović, u istu rečenicu stavlja zloglasni Jasenovac i oslobodilačku akciju Oluju. Dakle, svaki premijer koji drži do Hrvatske bi sutra ujutro takvu koaliciju raskinuo. Mi se zapravo moramo odupriti tom i političkom i diplomatskom i kulturološkom napadu na hrvatski identitet i na slobodu koju smo izborili u Domovinskom obrambenom ratu, a koja se zapravo potpuno stavlja u treći, deseti plan. Naša pobjednička
jedna veličanstvena pobjeda u Domovinskom obrambenom ratu, a na tom mjestu se uporno stavlja Drugi svjetski rat, gdje su Hrvati proglašavani genocidnim narodom, a kako bi na mjesto zapravo poražene snage velikosrpske došle na naše mjesto pobjednika. Nećemo to dozvoliti. Mi to ne smijemo dozvoliti. I djelujemo tako da ne dozvolimo. Nije se na neki način pozabavilo ostatkom ovih kadrova koji su ostali iz bivše Jugoslavije, koji obnašaju javne i državne dužnosti u Republici Hrvatskoj i vjerojatno lobiraju za taj nekakav, za tu nekakvu novu asocijaciju. Rekli bi da su problem hrvatski Hrvati koji se ne brinu za interese svih hrvatskih građana i Hrvatske kao države. Da je na vrijeme provedena lustracija, recimo smatram da je to moglo biti negdje od 1998. nadalje, prije nije bilo moguće reći to što je bio Domovinski rat, tada bi sigurno drugačije sve izgledalo danas. Mislite li da bi se Tihomir Dujmović trebao vratiti na HTV? Ne da bi se trebao, nego tamo mu je mjesto. Da. Svakako mu je tamo mjesto i ne znam koga je potirao, znam. Izgleda da ću morat Tončija Vrdoljaka pitat na kog je mislio Ćiro Blažević. Najbolje da ih zajedno gostam, to bi bila. Ovo vam je sjajna paradigma. Svi imaju, znate, oni ne pošalju kameru, onda me čovjek nazove, pa veli, znate, mi bi postali, ali znate kako je. Onda imate ovo, ne znamo, svi imaju, ne znam koga, znam, svi znaju sve. Ovo je, ja sam u knjizi imao jedan pasus, ovo je druga hrvatska šutnja. Postojala je prva koja je bila uvjetovana batinom. Vi ste nakon 71. morali šutiti jer bi završili u zatvoru. Sad postoji druga hrvatska šutnja koja je fascinantna do koje razine se može manipulirati i pritiskati ovaj narod da funkcionira točno po paradigmi druge hrvatske šutnje. Ajmo mi na nekoliko primjera potkrijepiti zapravo činjenicama naslov vaše knjige. Prvo ću vas pitati ono što ljude naročito zanima. Ajmo krenuti s glazbom. Zašto tvrdite da na glazbenom polju dolazi do stvaranja nekakve nove treće Jugoslavije, takozvanog regiona? Kako to na primjeru glazbe? Ajmo, glazba, sport pa kultura. Dakle ovako, od 2000. svi segmenti hrvatskog društva, svi relevantni, počeli su se sa nacionalnih rješenja vraćati prema starojugoslavenskim rješenjima. Glazba je tu jedna posebna tema, ali podsjetit ću najprije. To je u prvom redu kulturni život. Vi danas ako ne snimate koprodukciju sa Srbijom ili sa srpskim glumcima, to je već sad na razini političke nekorektnosti. Vi ako danas radite Romeo i Juliju, ako je Romeo Hrvat, Julija mora biti, ako ne, glumica iz Crne Gore, onda glumica iz Srbije. Pogledajte Dubrovačke ljetne igre. Oprostite, pa obično je obrnuto. Ili obrnuto. Obično je obrnuto. Dakle, ušli smo... Julija mora biti Hrvatica, a Romeo je Srbin. Tako mislim. Je, tako je. Nemojte tako. Tako je, tako je. Dakle, u kulturnom posebno ćemo govoriti o kulturi. U športu, nevjerojatno je, ne postoji ni jedna regionalna, ne postoji ni jedan momčadski šport koji nema regionalnu, a pritom regionalna je Jugoslavenska liga. O tome ćemo malo više. Postoji seniorski, juniorski, imate regionalnu ligu. Dakle, oni su već, ušli su, imate vaterpolo, imate košarku, imate rukomet muške i ženske, imate juniorski nogomet. Seniorski nije pao jer UEFA ne da, iz stotinu razloga. Došlo bi do rata. Ali da se vratimo sad na glazbu. Sve je počelo kao i uvijek sa glazba, kultura, šport. To je naprosto prostor koji je bilo najlakše na neki način osvojiti. Dakle, vi kad slušate glazbu iz hrvatske diskoteka, vi ne znate gdje prestaje Hrvatska, počinje Srbija. Vi kad pogledate način na koji su oni taj prostor pokrili, prvo i osnovno, mi se uopće nismo postavili kao država. Toni Cetinski jedan put pričao kada je 90. godina, dakle, gotovo na početku karijere, pjevao u Italiji u jednom hotelu. Kako izgleda kad vi gostujete u drugoj državi? Hrvatska je jedna država, Srbija je druga država. Dakle, vi morate, vlasnik hotela ili lokacije gdje svirate, pjevate, mora donesti potvrdu. Prvo, Talijanske glazbene unije, da niti jedan glazbenik talijanski nije taj dan htio ili tražio
pjevati i svirati tamo. I hotel vam mora poslati potvrdu ako pjevate u hotelu. Isto tako da je on pokušao angažirati, ali da se nitko od članova Talijanske glazbene unije nije javio. Tako to izgleda kad suverena država rješava jedan problem. Pogledajte srpske pjevače koji ulaze u Hrvatsku kao da je to zapravo bivša Jugoslavija. Kao da su došli s Arkanom. To je sad tako. To je sad jedna stvar. Druga stvar, dobar dio tih pjevača dolazi izravno sa Arkanovog stola. Vi imate Boru Drljaču koji je pjevao, ma ne samo po bivšem okupiranom prostoru, pa on sad pjeva lokalnim Srbima, pa je sad to neka reminiscencija. On je pjevao u Puli, imao je koncerte i koncerte po Istri. Boro Drljača je čovjek koji veliča ne samo Arkana, Radovana Karadžića. I u Zagrebu je bio Miroslav Ilić. Imate Aco Lukasa, recimo Aco Lukas, našao sam podatak, taj čovjek bio u zatvoru slučajno u trenutku kada je, mislim da je pukovnik bio Radić, vukovarski, odlazio u Brisel. I Aco Lukas, čovjek koji pjeva širom Hrvatske i Zagreba, u zatvoru mu drži mini koncert zbog nepravednog puta u Hag mog prijatelja Radića. To je dajte sad pjeva... još za ove mlađe, tko je Radić? Ja znam tko je Radić, ali dajte da ovi mladi... Pukovnik Radić je čovjek koji je izravno odgovoran za masakr na Ovčari. Dakle, to je čovjek koji je zbog toga i osuđen i optužen i rekonstatirana njegova... On je bio u zatvoru igrom slučaja s njim i kad je ovaj odlazio, to je bila više tužaljka, ali u slavu i čast... A znate kako je to u Varaždinu riješio gradonačelnik Čehok svoje dobro? Nemate medija koji će o tome... Zapravo, gradonačelnik Čehok, kojeg ću sad pohvaliti u Varaždinu, je naprosto klubovima koji puštaju Acu Lukasa stavio jedno radno vrijeme tako da naprosto nisu više mogli izdržati financijski u Varaždinu, zato dugo godina nije bilo cajke. Dakle, postoje rješenja, ali naravno neko se tog posla i problema mora prihvatiti. Međutim, to ništa na tom planu nismo napravili. Sad imate, ove godine ste imali po prvi put festivala regionalne glazbe. To djeluje dosta mondeno i djeluje, naravno, prenosio RTL Hrvatski, prenosile su dvije srpske televizijske stanice. Možete misliti za 10-15 godina kako će to izgledati. Ne bi me čudilo da HTV to prenosi. Naravno, lukavi Srbi su sve prve nagrade dali Hrvatima. Toni u Cetinskom, Jeleni Rozgi i tako dalje. Tako da dogodine ponovo dođu. A nagrade na tom regionalnom festivalu odabrale je 200 radijskih postaja. Otkud? Naravno, iz regije. Iz regiona. Dakle, oni imaju Weekend Media Festival nije ništa drugo nego, tako se službeno zove, regionalni festival komunikacija. Dakle, on je opet regionalan. To se radi, to je ono mali Davos u toj sceni. To je Rovinj. Ovdje imate nagrade, imate na slici Toni Cetinski, Jelena Karleuša, čekaju nagrade na regionalnom glazbenom festivalu ove godine prvi put održan. Dakle, oni su u tome otišli do kraja. To je isto kao dobro, Beogradsko leto. Dobro, Klimoviću, Karleuša je u dosta toga otišla do kraja, ali... Dobro, to je sad drugo. Hoću vam reći, dakle, mi uopće nemamo pojma do koje razine, u kom segmentu je cijela priča otišla. Dakle, ovo jest regija kao treća Jugoslavija, jer su ta sva rješenja malo pomalo vraćaju nas zapravo potpuno do kraja. Zove se regija, pitko je, nikome na prvu loptu to nije problematično, naziv je nevin, ali kad pogledate sadržaj, ta sva rješenja su regionalna. Gledajte, ja nemam ništa protiv regije, ali regija jednoj Rijeci je Italija i Slovenija. Ne može riječki vaterpolo klub Primorje igrati vaterpolo u ligi sa vaterpolistima iz Šapca. A to se baš događa. U istoj ligi je Šabac i Rijeka. Kad su Rijeka i Šabac bili regije? Samo jedan put, u Jugoslaviji. Dobro, tamo oni koji su stvorili drugu Jugoslaviju nisu ni sišli s vlasti od 45. Ali idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6, Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena, te upalnih procesa.
saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća masa od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja, kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy, samo u ljekarnama. Voda čini 2/3 ljudskog organizma. Čovječe, sjeti se da si voda. Dođi u Bašku vodu i uživaj. Doma je vino. Hrvatski tjednik u novom broju donosi skandal nad skandalima. Srbi snimaju film o Jasenovcu. Od ministrice Obuljen traže novac i dopuštenje za snimanje u Hrvatskoj. Koljače srpske djece glumit će hrvatski glumci. Ekskluzivno u Hrvatskom tjedniku otkrivamo tajnog svjedoka iz BiH koji je SOA optužio za vrbovanje. Majka svih afera, operacija uništenja Uljanika započela je u režiji Ivana Jakovčića i Danka Končara. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Pobjede nove, gdje ste sada sokolovi, obranimo snove. Najnovija knjiga Tihomira Dujmovića nastala je u medijskom kućnom pritvoru koji je autor stavljen, a zove se Regija kao treća Jugoslavija. Knjiga se ovim putem ekskluzivno može naručiti na broj 099-399-6011 i na autorovom Facebook profilu. Regija kao treća Jugoslavija, najnovija knjiga Tihomira Dujmovića. Eto nas natrag u studiju Bujice. Naš gost je autor knjige Regija kao treća Jugoslavija, gospodin Tihomir Dujmović. Gospodine Dujmoviću, pričali smo o sportu, ali napravit ću sad digresiju, vratit ćemo se još na sport. Dajte mi, komentirajte, vidjeli smo sada ekskluzivu Hrvatskog tjednika koji objavljuje da, ono što znamo, Kusturica snima film o Jasenovcu, mislim da će se zvat Jasenovac Auschwitz Balkana. Ne moramo govoriti kako će biti intoniran taj film, kakav je scenarij, to nam je valjda jasno. Novce daju Dodik, Vučić i srbijanska dijaspora. Međutim, ono što je zapanjujuće da se sad novac traži od Hrvatskog ministarstva kulture, da se traži i dopuštenje za snimanje u Hrvatskoj, a nekih, nazovi hrvatski glumci, glumit će, nazovi hrvatske koljače, srpske dece. Dajte mi to sve prokomentirajte. Ha, šta da vam kažem? Hrvatska, Regija kao treća Jugoslavija, to vam je to. Ja svako malo kao didaskalije u knjizi ubacujem da je situacija normalna, da je ovo Hrvatska država, a ne Hrvatska kao komad regije. Da li bi ovo bilo moguće? Da li bi ovo bilo moguće? Pa da li bi ovo čemu vi govorite bilo moguće? Obzirom da ovo nije Hrvatska država sadržajno, Hrvatska država ima svoje granice, ima svoju himnu, valutu, vojsku i tako dalje. I ona je neupitna. Ja se nadam da će trajno trajati. Ali njezin sadržaj je jugoslaveniziran. Kulturna suradnja, nasilna kulturna suradnja, moram reći, je krenula odmah nakon 3. siječnja. Poznato je da je ministar kulture Tonči Vujić imao veliki problema, recimo, sa kazalištima. Glumci u Gaveli su davali otpor tome da moraju igrati u Crnoj Gori. To je baš bio naputak, morate. Dakle, u cijelu se priču krenulo zapravo dobri su ti glumci nasilno. U Gaveli. Jesu. I onda kad je ta suradnja krenula nekako, onda ste dobili ovu podršku međunarodne zajednice. Evo recimo, 2004. godine, po napucima Europske unije, formirana je regionalna platforma za suradnju u obrazovanju. Ta platforma je donesla kasnije 3 memoranduma koji su se svi pratili i ispoštivali. Na temelju prvih ideja te inicijative iskristalizirao se prvi cilj. Regionalno ujednačavanje osnovnoškolskog, srednjoškolskog i visokoškolskog obrazovanja. Vidite, na temelju tog naputka i te platforme je Željko Jovanović kao ministar obrazovanja potpisao 2013. sporazum o regionalnoj suradnji u obrazovanju. A na temelju iste ove platforme i iste ove inicijative koja traje, ipak njima trebaju godine dok to temeljito premreže, je naš rektor Boras stavio ovaj po meni sramni potpis na zajednicu
balkanskih sveučilišta koji je potpisan pred nekoliko mjeseci. Možda je ta zajednica predložila Bandića za doktora znanosti? Nije nemoguće. Recimo, ali u okviru ove platforme vam se vrtila ideja o zajedničkom kurikulumu za cijelu regiju. Dakle, oni ispod radara se vodi jedan politički život o čemu se ništa ne zna, jer mediji podlo šute o svemu tome i onda vam svako malo izađu neka rješenja. Ovo su ozbiljne kojima... stvari. Dajte mi još malo, recite, listajući knjigu, vidio sam da spominjete jednu konferenciju u Varni, bila je 2005. godine. Recite našim gledateljima o čemu se tu radi. Pa to je ovo razdoblje iz koje ja spominjem neokorjenog kralja. Ne, to je dakle jedan regionalni forum pod nazivom Kulturni koridori jugoistočne Europe, zajednička prošlost i zajedničko kulturno nasljeđe, ključ budućeg partnerstva. Godina je 2004. I na tom skupu pojavljuje se 2005. Pardon, na tom skupu pojavljuje se i Stipe Mesić. Na tom skupu su trasirani ovi kulturni koridori o kojima govorimo. I zato na tom skupu, pitao, tako je, na tom skupu je po prvi put progovoreno i udaren je, neću reći temelj, ali zapravo kamen temeljac ideji o zajedničkim udžbenicima povijesti. Dakle, 2004., 2005., 2006., negdje 2003., dakle odmah praktički nakon odlaska Tuđmana, mi smo već ušli u gospodarstvo, Mesić traži suradnju srbijanskih i hrvatskih firmi, ovdje se događa ovo u kulturi, u sportu imate prve, zanimljive su te športske lige. Pričali ste mi o vaterpolu, dajte mi ove druge stvari još. Pazite, športske lige su krenule nevino kao, to je interesantno, kao jadranske lige. I sad uvijek bi krenulo Hrvatska, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Slovenija, recimo u vaterpolu je krenulo tako, onda su se pridružio jedan klub iz Izraela i dva kluba iz Italije. I kad su oni vidjeli vjerojatno da tu nema nekog osobitog natjecanja koje bi njima bilo zanimljivo, ovi su izašli van, iduće godine ulazi pet klubova iz Srbije i dodatna dva iz Crne Gore. I imate formiranu ovoga ligu koja je... klubovima iz Italije nego Crne Gore. Pa naravno, ali cijela ideja je zapravo tempirana. Niz sportskih liga je krenuo jer su oni valjda mislili, vjerojatno su mislili da će ovdje biti nekog otpora, da će postati politika koja će reći čekajte, nećemo. I zato su krenuli nevino. Krenče Hrvatska, Slovenija, BiH, eventualno Crna Gora, sve skupa se zove Jadransko, svi imaju izlaz na more, kreće tako. Godinu dana iza toga i nakon toga imate 15 godina ligu koja je najveći broj klubova iz Hrvatske, iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine. Ali nije više Jadranska, jer Srbi nemaju izlaz na tako more, je, sad a to se zove, ih neopisivo tako je, zato nemaju se više, ni Kosovo. Zato se ni više Kosovo. Ni ne zove Jadranska, mijenjaju se nazivi, mijenjaju se, ista vam je stvar bila sa rukometom, ista vam je stvar bila sa košarkom i onda imate reklamu na N1, koju sam ja prošle godine vidio, odnosno ove godine do 50 puta. Reklama zapravo govori više od ove knjige. Reklama kaže ovako, tko će biti prvak regije? Čekajte, šta je regija? Čega prvak? Ako je regija nešto, onda je to neka država. Šta znači biti prvak regije? I kad postoji reklama, imali u Sloveniji, imali u Italiji, postoji li u Austriji reklama u kojoj igra Austrija, Češka, ne znam i Mađarska i onda se traži prvak regije? U Austriji prvak regije, odmah bi ih optužili za obnovu Anšlusa. Dakle, koja regija? Bilo naravno negativno. Ne? Koja regija? A kad pogledate sastav te regije, vidite da speaker samo što nije rekao ko će biti prvak Jugoslavije. Jer zapravo i u cijeloj to je pozadina. Ali dajte još sad, pa kad sjetimo se nogometnog prvenstva svjetskog i našeg drugog mjesta, pa zar nije Nenad Stazić imao lapsus svih lapsusa u parlamentu kad je rekao da se navija za jugoslavensku reprezentaciju? Tako je. Ne mogu oni od toga. Oni od toga ne mogu i to je jednostavno tako. I mislim da cijela priča zapravo politička bi trebala promijeniti paradigmu. Postoje stvarno u najširem smislu ovoga suverenisti ili državotvorci i postoje oni koji to nisu, koji zapravo stvarno misle da su ova regionalna, dakle jugoslavenska rješenja bolja. To ćete naći od ovoga privrede, to ćete naći od velikog Agrokora, ja počinjem knjigu i sa tim segmentom, recimo financijsko poslovanje, druge zemlje su se razvijale i gospodarski drugačije. Vama je kapital kroz Češku, Poljsku, Mađarsku i od zgora krenuo zapadni kapital od autoindustrija nadalje i premrežio i povezao je ta područja na golom trgovačkom ovoga uzusu. Vi ste imali Agrokor koji je bio zapravo regionalni div. Ja sam se uvijek pitao kako Agrokor može kupovati što god hoće u Srbiji.
što god hoće u Sloveniji, u Bosni i Hercegovini. Zato jer je zamišljen kao Rig, možda to čovjek nije razumio. On je zamišljen i zato mu je dopušteno da bude, da povezuje sve moguće financijske strukture, stare komunističke direktore koji su odmah isplivali jer se oni najbolje razumeju još iz razdoblja bivše Jugoslavije i ništa nije bolje i kompaktnije povezalo bivšu Jugoslaviju od toga. I dajte prije još jednog kratkog zadnjeg priloga, jezik. Zbog čega neke televizije ne titluju srpske serije, srpske filmove i tako dalje, puštaju ih. Mene to smeta, ja ne razumijem što oni pričaju, zašto nemamo dole titlu. Borba za hrvatski jezik traje od postanka Hrvatske države. Od 1994. godine, kad je Vlatko Pavletić proglasio stari Londonac službenim hrvatskim pravopisom, vi imate nastojanja Slavka Golštana u prvom redu za povratak starim novosadskim rješenjima, dakle starim jezičnim rješenjima koji nas približavaju, da pojednostavim, srpskom jeziku. I onda imate onaj incident, a to je više od incidenta, da je taj stari pravopis, koji je zapravo po meni stari jugoslavenski, tiskan i prodavan uz dnevne novine 2001. To je bio velika akcija Slavka Golštena i Nine Pavića. Dakle, on je tiskan kao hrvatski pravopis, a službe nije ovaj. Dakle, vama dijete dobije jedan pravopis u školi, a vi s jutarnjim kupite drugi. Ovo nije pravopis. I cijela ta priča je trajala, cijelo vrijeme traje jedna ogorčena borba opet ispod radara i opet mediji naravno o tome šute. Vi ste recimo imali ove godine da je najstariji i najugledniji hrvatski lingvistički časopis koji se zove Jezik. Ove godine mu je, nije mu dana dotacija koja je trivijalna, 30.000 kuna. Dakle, imate ali za zato možda daju novosti, za srpski film o Jasenovcu. Imate za srpske novosti, da. Nemate za časopis Jezik. Bitka za jezik traje i ona je ključna, i ako o nečemu sad treba voditi računa, to je jezik. Hrvatski jezik nije ušao u Europsku uniju, to ste vidjeli u onom govorima naših zastupnika u Europskom parlamentu, nije do kraja implementiran, a imate deklaraciju o zajedničkom jeziku koju je potpisalo više stotina intelektualaca koji tvrde da su sva ova četiri jezika zapravo četiri naziva. Izrijekom kažu, korištenje četiri naziva ne znači da se radi o četiri jezika. Tu deklaraciju je potpisao Radišer Beđija, Rajko Grlić, Jasmilaš Baniš, svi viđeniji Feralovci, čitav niz drugih ljudi. To je bitka sljedeća koju će regija voditi protiv Hrvatske i protiv hrvatskog jezika. Za kraj, dragi gledatelji, ono što je već osvojilo društvene mreže, ali Bujicu gledaju ljudi koji ne prate baš društvene mreže, zbog toga, zbog njih, eto, vidjet ćemo jednu baku. Ne znamo točno je li iz Imotskog ili Hercegovine, ali u svakom slučaju dobro je očitala bukvicu političarima. Pogledajte. U saboru samo side džabe, pravdaju se gore nego babe. Od dosade i ne znaju šta će, sami sebi odrediše plaće. Nisu malu, tu je para vruća, svaki prima 20.000. Ništ ne rade, a ministar šuti, vozaju i državni auti. Zato oni puni džepa stoje jer ne troše gorivo svoje. Hrvatska nam za ništa ne vridi, dok Pupovac u saboru sibi. Dočepa se čovi dobre plate zato što bi on bio Hrvate. Milanović izučio školu, stid ga nije da je u prvom. Tide našu poniziti dicu u Vukovar vratit ćirilicu. A on nije ni začuvat kravu, a kamali voditi državu. Pitate se, moji dobri ljudi, Sanaderu zašto se ne sudi. Sud ugovlači što dulje da traje, ka zastari da podile pare. I lopovi sad imaju zgodu, plate suca, iđu na slobodu. Suca plati u zatvoru da nije, iđu krasti isto ko i prije. Moreš krasti u zatvoru, nećeš biti jer te sudi lopov ko siti. Nit što rade, ni tukolu plešu, samo jaja od stolice češu. Ne misle se o nikakvu radu, a šta će im kada dobro kradu. Svaka čast ovoj baki, volio bih zaista, u dijelu medija kažu da je iz Imotskog, u drugom da je iz Hercegovine. Naš Franjo Josip Primorac kaže da je iz Hercegovine. Dobro, on je iz Hercegovine, pa zato tako kaže. Ali u svakom slučaju, dajte mi javite ko je baka, pa da je pozovemo u Bujicu. Vrlo rado ćemo to učiniti.
Vi ste isto pričali ono autima, ministrima koji su... Baka je pratila i sve skupo stavila, da je pratila, u, stavila da. Je u Rimu i povezala da. Je. Gospodine Dujmoviću, za kraj ne smijemo probiti termin. Čujem da radite nakon sjajne predstave o Zvonku Bušiću još jednu novu predstavu, Mali noćni razgovori. Tu će biti zapravo mnogo, mnogo poznatih jakih glumačkih imena. Kad to ide van? Dakle, ovako, neću sad još o imenima. Predstava se zove Mali noćni razgovori i radim po njoj i knjigu jednu koja će imati, bit će malo manja knjiga, Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Knjiga je dva intelektualca, zapravo dva povjesničara, jedan je pročitao svu desnu literaturu, drugi svu lijevu, i u jednoj velikoj TV debati oni, ali apsolutno sve argumente stavljaju na stol jednih i drugih. To je i poučna i duhovita i zanimljiva i mislim da će to biti jedna dosta dobra predstava. 23.5. će biti predpremijera na Trešnici u dvorani, a 25. ja ću organizirati jednu preskonferenciju isto u dvorani Vijenac gdje ću predstaviti tu knjigu i cijeli tim i cijeli ansambl koji to radi. Dobro. I sad za kraj, knjigu smo vidjeli u reklami gdje se može nabaviti. Gdje su sljedeće postaje, pa, da. Sljedeće vaše premijere? Pa evo, jako puno ljudi me zvalo, tako da smo sad na brzinu napravili niz ovoga promocija. Nadam se da će biti u toj brzini dobra organizacija sutra. Na večer u Slavonskom Brodu u domu Hvidre u 19.30 dr. Andrija Hebrang i ja promoviramo knjigu. Preko sutra u Vinkovcima u 17 sati Andrija Hebrang, Zlatko Hasanbegović i moja malenkost, dvorana Županijske skupštine. Dakle, u 17 sati Vinkovci. U ponedjeljak sam u Splitu, dvorana Nadbiskupskog sjemeništa. Josip Jović i Sanja Bilać su mi prezenteri i promotori. 25.4. sam u Rijeci, dan ranije u Delnicama. Biće još niz drugih promocija koje sad nisam do kraja posložio, ali evo ovih pet najvažnijih. Pratit ćemo i najavljivati, gospodine. Hvala puno. Hvala lijepo. Hvala vama na gostovanju. Kod nas su vam vrata uvijek širom otvorena. Gledatelji sigurno nisu razočarani večerašnjom emisiju. Imali su puno toga za čuti. Druge stvari možete, eto, ako uzmete knjigu. Ja imam tri najave. Hrvatski suverenisti u Ogulinu su sutra, u četvrtak, 4. travnja u 19 sati u velikoj dvorani Gradske knjižnice. U tom istom Ogulinu dan kasnije biti će prikazana jedna politička komedija naše kolege Dražena Stjepandića. Ta komedija zove se Žikina dinastija u lijevoj našoj. Slično ovome, ovome o čemu i Dujmović danas pričao. Inače, ta komedija je nastala po tekstovima uglednog odvjetnika Zvonimira Hodaka. Biće u Pučkom otvorenom učilištu u Ogulinu, rekli smo već u petak, 5. travnja u 20 sati. I isti taj petak, 5. travnja u 19 sati u Zadru je veliko okupljanje hrvatskih suverenista u dvorani hotela Kolovare. Ona je najveća dvorani, to će biti spektakularno okupljanje hrvatskih domoljuba. Biće tamo i gospođa Ruža Tomašić koja je u silnom uzletu u ovoj kampanji za Europarlament. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se u petak u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.